želim izraziti zadovoljstvo što sam primio u nastupni posjet ministra komunikacije prometa Bosne i Hercegovine, gospodina Eduna Porta, sa njegovim suradnicima i najprije mu čestitam na imenovanju na mjesto ministra. Mi smo, i to želim naglasiti na samom početku, imali iznimno dobru suradnju sa svim ministrima do sada, budući da sam ja već dugo ovdje kao ministar, nešto više od 7 godina. I za nas je zaista veliki posao koji smo zajednički napravili. A danas smo evo prošli bitne teme, prošli smo sve ono što smo napravili i sve ono što ćemo napraviti zajedničkim snagama, uspješno kao i do sada. Naravno, u pripremi i zajedničke sjednice vlade i vijeća ministara koja bi se trebala dogoditi negdje u lipnju ove godine. Priča o saradnji, od gradnje mostova. I to je bila jedna od glavnih tema danas. Rekonstrukcija mosta u Grčkom koja dolazi jako brzo, Grčkog Gunja, izgradnja novog mosta i sve one tačke gdje se mi spajamo. Ubrzanje prometa ljudi, ideja i roba između Hrvatske i Bosne i Hercegovine je ključni zadatak u narednom periodu i kroz sve ovo što je ministar nabrojao i mnoge druge stvari koje smo pomenuli na ovom i koje smo dogovorili da ćemo pomenuti na budućim radnim sastancima. Put Bosne i Hercegovine u Europsku uniju prolazi kroz Hrvatsku i mi moramo otvoriti svoje granice prema vama, očekujemo saradnju i pomoć. Jedan se provodi i realizacijom tog projekta ćemo mi negdje sljedeće godine u ovo vrijeme, takva je procjena, otvoriti most jer će taj dio pristupnih cesta biti gotov, a onaj drugi dio koji se spaja na autocestu će se ove godine započeti.